Biskup Juraj Dobrila, sve za Boga, vjeru i puk. U izboru novoga porečkog i pulskog biskupa tršćanski namjesnik se pozvao na ljubljanskog i tršćanskog biskupa te opisuje nepovoljne okolnosti koje čekaju budućega pastira, ističući kako je pokojni biskup Peteani, koji je biskupiju preuzeo u vrlo zanemarenom stanju, sa svoje strane doista ispunjavao sve dužnosti, ali nije posjedovao dovoljno snage kako bi ojačao osjećaj dužnosti kod tamošnjeg klera, a također zbog njegovog nepoznavanja slavenskog jezika, slavenske škole posebno zaostaju. Novi biskup mora biti dorastao ispravljanju ovih loših okolnosti. Opisani preduvjeti i činjenica da je Juraj Dobrila jedini beziznimno spomenut među prijedlozima trojice crkvenih velikodostojnika koji su uzeti u obzir, naveli su namjesnika da ga i on spozna kao najprihvatljiviju osobu za obnašanje kompleksne biskupske službe. Konačno, u tom ga je uvjerenju posebno učvrstilo pozitivno mišljenje Dobrili nadređenoga tršćanskoga biskupa. Nakon navedenih stavova, iz kojih je proizlazila višestruka Dobrilina osposobljenost za preuzimanje ujedinjene porečke i pulske biskupije, opterećene nemalim problemima, ni ministarsko mišljenje nije moglo biti drugačije. Osim što su u njemu sažeti osnovni naglasci iz prikupljenih izvješća, nekoliko istaknutih pojedinosti zaslužuje posebnu pozornost. Naglašena važnost izbora sposobnoga biskupa i u državnom pogledu sročena je u zaključku izvješća konstatacijom kako Dobrila rođenjem pripada Istri i u potrebnoj mjeri poznaje duhovnike koji će mu biti na raspolaganju, kao i lokalne društvene odnose.